Dobar dan svima, ispred ženske sobe počinjemo za nekakvih 2-3 minute, samo da pričekamo još nekoliko ljudi koji su se javili da će sudjelovati, pa evo, da počnemo u 12 kako je najavljeno. Jel me čujete još jednom, samo da provjerim? Da, čujemo. Kaj je rok? Znači da to bude u tekstovnom dijelu, a? Čujte, imam sad neki video konferenciju. Ajmo se čuti oko 2-3 minuta. Dok. Evo, dobar dan, jel vi mene čujete i vidite? Čujemo. E, poštovanje. Poštovanje. Dobar dan, pozdrav. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav svima. Bog Mirjana. Bog Mirjana. Bog Mira. Bog. Bog. Bog svima. Ono podsjećam na smisao života Mojtija Pajtona i sve one ribe koje govore morning, morning, morning. U, koliko riba! Eto ga. Gdje se dobro? Evo, čini se da su nam se sada svi spojili koji su se javili da će sudjelovati. Dobar dan svima, dobrodošli na Okrugli sol. Seksualno nasilje kao sastavni dio nasilja u obitelji. U ovim ponešto izmijenjenim okolnostima ja vas odmah unaprijed molim da ukoliko bude nekakvih tehničkih poteškoća, da imate razumijevanja, mi ćemo naravno odmah raditi na njima, ali evo nadamo se da će sve teći glatko i da nećemo imati nekakvih poteškoća. A ono što vas molim je da se svi stavite na mute kako bi izbjegli ove pozadinske buke i da imamo što manje ometanja. I onda kada će biti dio vezan za pitanja, samo se unmutate i postavite pitanje. Okay? Nadam se da svi, znači mute opcija je u donjem lijevom kutu za one koji možda ne znaju. Ja sam Antonija Hojt-Ilić, socijalna pedagoginja i voditeljica edukacijskih programa u ženskoj sobi. I ujedno i članica županijskog tima grada Zagreba za sprječavanje borbe protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Imam tu čast moderirati ovaj okrugli stol, ali svi smo mi skupo na njemu, tako da evo, pozivam vas da budete aktivni sudionici i sudionice. Prije nego što počnemo, dozvolite mi zapravo nekoliko riječi u ženskoj sobi za one koji možda nisu toliko upoznati s našim radom. Mi ćemo ove godine kroz nekoliko mjeseci zapravo slaviti svoj 18. rođendan. 18 godina aktivnog rada na prevenciji i suzbijanju seksualnog nasilja. I zapravo čitavo ovo vrijeme provodimo čitav niz aktivnosti kojima naravno nastojimo unaprijediti položaj osoba koje su preživjele seksualno nasilje. Tako provodimo veliki broj specijaliziranih edukacija za različite ciljane skupine, djeca i mladi, druge organizacije civilnog društva, državne institucije i tijela i naravno šira javnost. Osim edukacija, provodimo istraživanja, objavljujemo različite priručnike, knjige, brošure, letke i promotivne materijale. Velik dio našeg rada posvećen je upravo izmjenama zakonodavstva i zapravo zagovaranju za unapređenje položaja osoba koje su preživjele seksualno nasilje i također veliki naglasak stavljamo na javne kampanje s ciljem osvještavanja javnosti. Ono što je možda vama najkorisnija informacija je da od 2008. godine u ženskoj sobi formalno djeluje i naše savjetovalište ili Centar za žrtve seksualnog nasilja.
Samo bih evo zamolila da se svi stavimo na... Mi u našem savjetovalištu pružamo pomoć potpuno besplatno i anonimno, dakle pružamo pomoć osobama koje seksualno nasilje nisu prijavile nadležnim institucijama i onda naravno radimo s njima i pokušavamo ih osnažiti da to nasilje i prijave. U smislu pratnje na policiju, pratnje na centar za socijalnu skrb, na sudove, na državno odvjetništvo, dakle na sve one institucije koje su osobi potrebne u njenom procesu. Također važan dio našeg savjetovališta je naravno i psihoterapija i savjetovanje. Također imamo i ginekološku ordinaciju koja pruža usluge osobama koje su zapravo nedavno doživjela neki oblik seksualnog nasilja, zapravo je primarno zapravo osigurati taj neku zdravstveni dio, ako to možemo tako nazvati. Također, u našem savjetovalištu, to je važno da znate, mi radimo i sa žrtvama bliskim osobama. Vrlo često su to roditelji čija su djeca doživjela neki oblik seksualnog nasilja, ali i druge bliske osobe, jer dosta često se događa i da nas ne kontaktira direktno osoba koja je preživjela nasilje, nego član obitelji, članica obitelji, neko iz institucije. Ono što je također činjenica, nama iako smo specijalizirane za seksualno nasilje, vrlo često zapravo javljaju žrtve nasilja obitelji koje su seksualno nasilje doživjele kao sastavni dio nasilja obitelji. I to nas je nekako potaknulo na otvaranje ove teme o kojoj se zaista rijetko govori i za pokretanje ovog okruglog stola. I ovaj zapravo okrugli stol je dio jednog projekta koji se zove Centar za žrtve seksualnog nasilja i koji financijski podržava Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, kojima evo imamo i predstavnika ministarstva i predstavnice, pa zahvaljujemo na ovom vidu podrške. Cilj cijelog projekta je podizanje kvalitete života osoba koje su preživjele seksualno nasilje i zapravo ovaj okrugli stol je samo jedna od aktivnosti koje provodimo u sklopu projekta. Okrugli stol je namijenjen, odnosno zamišljeno je prvotno za predstavnike i predstavnice županijskih timova, no mi smo naravno poziv uputili svim nadležnim institucijama i tijelima i svim zapravo relevantnim akterima koji naravno mogu doprinijeti u ovom području. Cilj ovog okruglog stola i koji se nadamo da će se ispuniti je da se međusobno povežemo, da se međusobno i vidimo i čujemo i zapravo pokrenemo možda nekakve suradnje i inicijative vezane uz ovu temu i naravno da je cilj informiranje o samoj temi. Ono što je također važno da znate da osim sudionika preko Zooma, cijeli ovaj okrugli stol se strima i preko Facebook stranice Ženske sobe. Dakle, osim nas 71, koliko je ovdje mi prikazuje, vjerujem da nas prati puno, puno veći broj i putem Facebook stranice. Pozdravljam i sve koji nas na taj način prate. Koristim priliku da pozdravim naše gošće i goste koji će zapravo svojim uvodnim govorima nas uvesti u temu i potaknuti diskusiju. To su redom naša koordinatorica, odnosno koordinatorica Ženske sobe, psihologinja Maja Mamula, koja je članica brojnih povjerenstava, ali možda ono u ovoj temi najistaknuti je nacionalni tim za suzbijanje i sprečavanje borbe protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Nakon Maje će nam se obratiti sutkinja Lana Petokujundžić, vjerujem većini poznata, iz Odjela za mlade Županijskog suda grada Zagreba i također voditeljica Županijskog tima grada Zagreba, koja će nam zapravo nešto više reći o djeci žrtvama seksualnog nasilja. Posebno zadovoljstvo i pozdravljam i kolegu Daniela Antunovića iz Uzora, odnosno Udruge za zaštitu obitelji iz Rijeke. Dobrodošao. Koji će nam također dati prikaz, možda nešto što rijeđe čujemo, to je rad sa počiniteljima rodno uvjetovanog nasilja. I nekako uvodne govore ćemo završiti sa kolegicom Desom Kolesarić iz SOS Virovitice, također organizacije koja dugi niz godina radi na ovoj problematici. Adesa je ujedno i predsjednica županijskog tima Virovitičko-podravske županije. Ono što molim naše uvodničare i uvodničarke je da se pokušamo držati nekog predviđenog termina, 10 minuta po osobi, kako bi ostavili što više zapravo vremena za diskusije i komentare. Također pozivam sve zainteresirane koji imaju pitanja ili žele samo nešto komentirati. Postoji nekoliko opcija.
putem Zoom group chata, na Facebooku, naravno u komentarima. Mi ćemo pokušati to sve popratiti i postaviti što je više pitanja moguće. Ali vas molim da pitanja predvidimo za drugi dio okruglog stola, dakle za dio koji je namijenjen isključivo tome. Ukoliko se vaše pitanje odnosi na točno određenog izlagača i izlagačicu, molim vas onda da tako i navedete kada čitamo da možemo predstaviti. Da ne duljim previše, možda Maja će nam se sad uskoro spojiti jer nam je ona prva izlagačica. Vjerujem da se većina vas poznaje i da ste manje više surađivali. To smo zapravo imali priliku vidjeti sad dok smo se svi spajali sa velikim pozdravljanjima i svima ostalima. Samo da provjerim što se tiče tehničkih detalja, da li nam je Maja spremna obratiti se sa predavanjem, pa molim vas samo za sekundu. Evo me, nisam se odmjutala. Pozdrav svima, pozdrav našim današnjim izlagačicama i izlagačima, pozdrav svima vama koji ste odvojili svoje vrijeme i pridružili se ovom našem okruglom stolu. Stvarno vam zahvaljujem. Ovo je specifična situacija, dakle od nečega što smo mi zamišljali da će biti okrugli stol uživo. Evo nas na ovaj način zajedno. I ja se zapravo moram priznati nekako i veselim više jer nas je i više. Dakle, od nekakvih predviđenih 30 ljudi, evo gledam sad 72 nas je. I s druge strane, ljudi koji će imati priliku slušati, gledati sve ovo što mi danas pričamo putem našeg Facebooka. Antonija je već navela da je, dakle, naša primarna ciljna populacija danas su predstavnici i predstavnice nacionalnog i županijskih timova. Ja također ovim putem pozdravljam i predstavnike i predstavnice medija, jer dio njih je također se najavio i hoće slušati ovo sve o čemu mi danas govorimo. Dakle, još jedan put, Maja Mamula, psihologinja, koordinatorica i osnivačica Ženske sobe. I područjem seksualnog nasilja se zapravo bavim od početka svog aktivnog rada. Prvo kao studentica, pa onda mlada psihologinja i evo danas više od 25 godina iskustva na ovom području. Ono što je nekako nas pokrenulo da otvorimo zapravo ovu temu, dakle, osim što, kao što je rekla Antonija, 18 godina aktivno djelujemo i u pružanju direktne pomoći i podrške osobama koje su preživjele seksualno nasilje i s druge strane radeći sa svim nadležnim tijelima, institucijama, organizacijama civilnog društva i širom javnosti, to je da vrlo često dobivamo kao povratne informacije neprepoznavanje toga da je seksualno nasilje sastavni dio i zapravo najčešće upravo vezano uz obitelj. To je ujedno i tema mog današnjeg ovog kratkog izlaganja, a to je da napravim poveznicu, odnosno intersekciju između nasilja u obitelji i seksualnog nasilja i izniću neke podatke koji stvarno jesu, dakle sve podatke koje ću govoriti možemo dokumentirati temeljem brojnih istraživanja, nalaza svega onoga što smo prikupili kroz sve ove godine, a i pripremajući se naravno za ovaj okrugli stol. Uvodno, ono što nekako želim reći, dakle, ja mislim da smo svi koji smo ovdje svjesni da je seksualno nasilje izuzetno ozbiljan društveni problem, da je rasprostranjeno, puno više nego što to zapravo većina ljudi smatra. Nažalost, vrlo često i unutar samih nekih tijela i institucija. A s druge strane, da je prilično neprepoznato, odnosno da uvijek ostaje ta nekakva dilema vezana uz to koliki je broj službenih prijava policije, o čemu ću nešto govoriti, i s druge strane što pokazuju rezultati istraživanja i iskustva iz direktne prakse. Ono što je vezano specifično u seksualno nasilje, to je, dakle, da se razlikuje od drugih oblika nasilja, prije svega, u tome što je prelazak svih najosobnijih intimnih granica osobe, a s druge strane, vezano je, odnosno uz njega se vežu
brojne predrasude koje imaju vrlo loše i negativne implikacije kako na samu žrtvu, a nažalost onda posljedično imaju utjecaj i na predstavnike i predstavnice institucija koji rade sa žrtvama, ali i na cjelokupno društvo. Većina tih predrasuda je usmjerena na način da minimalizira preživljeno nasilje, u velikoj mjeri okrivljuje žrtvu za ono što je doživjela i skida odgovornost za počinitelja. Žrtve se istovremeno izuzetno rijetko prijavljuju, odnosno odlučuju za prijavu nadležnim institucijama, opet iz čitavog niza razloga, dio se veže uz te postojeće predrasude, kao i neznanja, strahove i strah od reakcije obitelji, čitavog niza osobnih strahova vezanih u strah od počinitelja. Dakle, brojni razlozi koji postoje kao prepreka da osoba koja nema podršku i koja nema informacije potraži zapravo nekakav svoj put da dođe do pravde. Kad se i odluče za prijavu, to je nešto što je njima vrlo teško i zahtjevno. Ako se i pokrene postupak, dakle ako postoji odluka za pokretanjem postupka, znamo svi da sudski postupak traje prilično dugo i da ne završava uvijek na način na koji je žrtva smatrala da bi trebalo završiti, ne samo u smislu osuđujuće presude za počinitelja, nego i izrečenom kaznom. Posljedice seksualnog nasilja su brojne, nažalost vrlo često dugotrajne, i to je nešto što je nešto, dakle o tome moramo otvarati posebnu temu, a to je važnost i uloga specijaliziranih servisa koje rade sa žrtvama seksualnog nasilja, a koje u Hrvatskoj nedostaju ne samo po preporukama Vijeća Europe i ratificirane Istanbulske konvencije, nego jednostavno ono, na najbanalniji način, dakle osim poliklinike za zaštitu djece grada Zagreba koja radi sa djecom koja su preživjela seksualno nasilje, ženske sobe je jedina specijalizirana organizacija koja radi primarno sa punoljetnim osobama, ali radimo i sa maloljetnima samo ako je prijavljeno, odnosno u pratnji sa roditeljima. Ono što još želim napomenuti, o čemu vjerujem da će više govoriti sutkinja Peto Kujundžić, to je da uz sve ove specifičnosti koje ima seksualno nasilje na djecu nosi dodatne specifičnosti, a to je potpuna izdaja i povjerenja i korištenja autoriteta kao i utjecaja koje osoba ima na djecu. A ujedino to je i poveznica vezana uz seksualno nasilje i nasilje u obitelji. Što se tiče broja, mislim da je to nešto što još moramo napomenuti. Dakle, seksualno nasilje se dešava apsolutno ili može se desiti, nažalost, svakome, bez obzira na spol, dob, etnicitet, vjersku pripadnost ili bilo koji drugi faktor, ali najčešće se događa ženama i djeci. Prema svim istraživanjima, suvremenim i stranim i domaćim, to je da će jedna od pet žena tijekom života preživjeti silovanje, a da će jedna od dvije žene i jedan od pet muškaraca doživjeti neki oblik seksualnog nasilja. I to je zapravo naše polazišno mjesto. Polazišnog mjesta mogu krenuti u tu intersekciju poveznice između nasilja u obitelji i seksualnog nasilja. Prije svega, mi smo svi procesom socijalizacije usvojili nešto što se zove mit o pravom silovanju, real rape mit, da je silovanje ili seksualno nasilje nešto što se događa po noći u napuštenom mračnom dijelu grada, od strane nepoznatog počinitelja koji je čim ga vidite odmah prepoznajete da nešto s njim nije u redu i koje završava raznim teškim tjelesnim ozljedama zato što se žrtva branila. Realitet je potpuno drugačiji. Počinitelji i seksualnog nasilja nad ženama i seksualnog nasilja nad djecom u apsolutnoj većini od preko 80% su poznati, odnosno kod djece taj podatak još izraženiji da je 93% počinitelja poznato djeci. To mogu biti članovi i članice obitelji, intimni partneri, dakle od roditelja, braća, sestara, drugih rođaka, partnera, novih partnera od jednog od roditelja, pa onda tek dolaze prijatelji, poznanici ili nepoznate osobe. Istovremeno žrtve seksualnog nasilja kao sastavnog dijela nasilja u obitelji također mogu biti sve osobe, nema veze. Dakle, nažalost, od malih beba pa do osoba treće životne dobi, međutim, postoje uvijek one još dodatno rizične grupe, a to su osobe s invaliditetom, trudnice ili žene koje su odlučile napustiti nasilnu vezu. Također, ono što mislim da je važno istaknuti, da seksualno nasilje u obitelji pa i počinjeno nad ženom od strane intimnog partnera, nema nikakve veze sa seksom i seksualnošću, isključivo veze sa zastrašivanjem, kontrolom i ponižavanjem žrtve. I to je ono što je nekakav osnovni ključ u cijeloj priči. Kad se gledaju podaci od ukupnog broja
konkretno žene koje su doživjele seksualno nasilje, smatra se da između 14 i 25% doživljava različite oblike seksualnog nasilja od strane svog intimnog partnera. Što se tiče samo isključivo braka, bračne zajednice, tu podaci govore o 10 do 14%, iako se cijelo vrijeme upozorava da su to zapravo prilično pokriveni, prikriveni podaci. Međutim, ako sad maknemo se od opće populacije i prebacimo se na populaciju žena koje su preživjele nasilje ili preživljavaju nasilje u obitelji, taj broj drastično raste. Tako da se navodi da 40 do 45% žena koje preživljavaju nasilje u obitelji preživljavaju seksualno nasilje. Postoji jedna izuzetno važna i visoka korelacija o kojoj se ne zna. Dakle, od svih oblika nasilja u obitelji koji postoje, izuzetno je visoka korelacija između fizičkog i seksualnog nasilja. Naime, pokazuje se da oni počinitelji koji su skloni fizičkom nasilju izuzetno često koriste i seksualno nasilje kao jedan od oblika ili jedan od mehanizma. Ono što dodatno posebno zabrinjava, to je da se u suvremenim istraživanjima koji se bave femicidom, odnosno ubojstvima žena zato što su žene, koje je najčešće od strane intimnih partnera, pokazuje poveznica da žene koje doživljavaju fizičko nasilje i seksualno nasilje unutar obitelji ili od strane intimnih partnera, da postoji puno veća vjerovatnost da će doživjeti teške povrede i da će završiti ubojstvo. Dakle, konkretno, seksualno nasilje i fizičko nasilje kad postoje, cijelo vrijeme se pokazuje da tu postoji povećan rizik od femicida. I to je nešto što mislim da je izuzetno važno za sve one institucije i tijela koje se bave procjenama rizika od femicida, odnosno uksoricida, ubojstva od strane supruga. Također podatak koji nije poznat, zapravo vrlo rijetko se o njemu govori, to je da seksualno nasilje koje je počinjeno od strane intimnih partnera u puno većoj mjeri je mogućnost za različite teške tjelesne ozljede u odnosu ako je seksualno nasilje počinjeno od strane nekog drugog poznatog, kao što su prijatelji, poznanici ili nepoznate osobe, što je također nešto što je prilično zabrinjavajuće. Isto tako, više od polovine žena koje doživljavaju seksualno nasilje od strane intimnog partnera nisu ga doživjele jednom. Doživljavaju više struke oblike, dakle različite oblike seksualnog nasilja, više puta kroz dulji vremenski period. Mene kao psihologinju uvijek naravno zanima koje su posljedice i koje su razlike kad se gleda ta intersekcija i tu su podaci poprilično zabrinjavajući. Naime, pokazuje se da kad se gledaju, na primjer, psihološke posljedice koje postoje, dakle i po svojoj težini i po svojoj, po svom trajanju, se pokazuje da žene koje su žrtve nasilja u obitelji i ujedino trpe seksualno nasilje imat će puno teže i dugotrajnije posljedice u odnosu na druge osobe koje su doživjele seksualno nasilje ako je bilo jednokratno. Ako se gleda razina depresije i anksioznosti, odnosno tjeskobe, ona je puno izraženija kod žena koje doživljavaju seksualno nasilje od strane intimnih partnera u odnosu dakle, na druge silovane ili seksualno zlostavljene, ali i u odnosu na druge žene koje doživljavaju seksualno nasilje u obitelji, odnosno u obitelji od strane drugih osoba koje nisu s njima povezane. Osim utjecaja na psihičko zdravlje, također primjećuje se intenzivan utjecaj na tjelesno zdravlje, dakle fizičko, kao i na opće emocionalno zdravlje, gdje se pokazuju da su puno veći problemi. Osim te razine, dakle, povezanosti fizičkog i seksualnog nasilja, ono što ne možemo izostaviti, to je utjecaj direktan na djecu. Opet jedan od podataka koji poprilično zabrinjava da je od ukupnog broja žena koje su doživjele silovanje kao sastavni dio nasilja obitelji, u 18% slučajeva je navedeno da su djeca bila prisutna i da su djeca vidjela počinjenje tog djela. Ono što većina nas, vjerujem da zna jer se bavimo ovim područjem, to je da djeca koja žive u obiteljima u kojima postoji nasilje su u povećenom riziku da će i sama postati žrtve kako fizičkog i emocionalnog, ali nažalost i seksualnog nasilja. Kao što sam već rekla, za većinu djece, dakle 93% djece pozna svog počinitelja, ali ono što izuzetno zabrinjava da u tih 93% izuzetno visok postotak od 80% su zapravo počinitelji roditelji, od čega je u preko 88% počinitelj muškarac. Dakle, roditelji i ono što sam već rekla, ostali članovi obitelji, dakle djedovi, rođaci, sve moguće što ide uključujući, dakle i braću, opet govorimo o muškom rodu jer je većina počinitelja jesu, muškarci, dječaci, mladići.
a puno manji broj se odnosi na nekakve poznanike, prijatelje, obitelji, odnosno neke druge poznate osobe. Ono što je veliki problem da osoba koja je doživjela nasilje obitelji, a pogotovo seksualno nasilje, ima izuzetno povećan rizik u odnosu na opću populaciju, od kasnije viktimizacije u odrasloj dobi, pa uključujući i seksualnu viktimizaciju. Dakle, podatak koji sve nas treba prilično zabrinuti, upravo iz te perspektive koliko vrlo rijetko za osobu, pa prije svega ženu, koja je preživjela nasilje u obitelji, postavljamo sva moguća dodatna pitanja i koliko otvaramo prostor da progovorimo i o temi seksualnog nasilja. Ono što je interesantno, to je kako je riješeno zakonodavstvo. Dakle, u većini zemalja Europske unije silovanje ili seksualno nasilje koje je počinjeno od strane intimnog partnera, supruga, dakle, bez obzira intimnog partnera, ćemo sad govoriti da bude šire, bez obzira u kojem je statusu, se gleda kao kvalificirani oblik počinjenja seksualnog nasilja, odnosno ima teže sankcije. Dio nas koji smo dugo u ovom području znamo da smo u Hrvatskoj tek 98. uveli silovanje u braku na loš način, pa 2000. smo ispravili i od 2003. imamo upravo ovo što sam rekla, da je to kvalificirani oblik koji ima teže sankcije, upravo zbog tih svih težih posljedica koje ostane. Dakle, što se tiče zakonodavstva, mi formalno imamo to riješeno. Pitanje je koliko se koristi to kao mogućnost, jer s jedne strane i sama žrtva nerado priča o tom dijelu i nema spremnost, i s druge strane, opet ono što upozorava većina nas kao struka, možemo bez problema, bez nekakvih svojih unutarnjih reakcija postavljati pitanja o tome o koje oblike nasilja obitelji je doživjela, prije svega emocionalnog, fizičkog, psihološkog, ekonomskog, dok se seksualno nasilje kao tema nekako i dalje tabuizira, drži se strane, prije svega što žrtva nema odmah tu lakoću i spremnost kao kad ima modrice progovoriti o tome, a s druge strane što je potrebno i neko vrijeme povjerenja da se progovori o tako teškoj intimnosti. Ono s čim bi završila, to je što nam predstoji, što je to što zajedno možemo napraviti. Ja stvarno smatram da prije svega moramo osvijestiti da je seksualno nasilje najčešće upravo od strane članova i članica obitelji, bez obzira da li pričamo o djeci ili odraslim osobama. Da zbog toga moramo kao struke koje se bave direktno ovim područjima, koje dolazimo u kontakt i dodir sa žrtvama, bez obzira da li u svojstvu pomagača, pomagačica ili policije ili pravosuđa, da moramo imati specijalizirane edukacije o radu sa osobama koje su preživjele seksualno nasilje, da su nam izuzetno ključni servisi koji su specijalizirani za rad sa osobama koje su preživjele seksualno nasilje i koje na jednom mjestu pružaju čitav niz, pa zapravo ja bih rekla gotovo sve usluge koje možemo zamisliti da bi olakšali sam proces oporavka, ali s druge strane i dolaska do pravde. Da kao zemlja moramo ozbiljno nešto poduzeti po pitanju istraživanja, da utvrdimo kakva je situacija u Hrvatskoj, koliko osoba koje su u skloništima ili savjetovalištima potražile pomoć zbog toga što su preživjela nasilje u obitelji, da vidimo koliki postotak njih je preživio i koje oblike seksualnog nasilja najčešće. Da sve to do čega dođemo od tih spoznaja uvrstimo u javne politike koje se bave suzbijanjem nasilja u obitelji i seksualnog nasilja. I naravno da krenemo sa prevencijom što ranije dobi da ovaj veliki i ozbiljan problem minimaliziramo, suzbijemo u njegovim korijenima. Evo, ja vam zahvaljujem na pažnji. Nadam se da sam bila u ovih 10 minuta, malo me smelo onaj početak kako sam shvatila da ću ostati bez struje. Za sva pitanja koja će biti nakon izlaganja, stojim na raspolaganju. Hvala vam lijepo. Hvala Maju, hvala na poštivanju vremena. Ja bih se samo malo nadovezala na Maju. Maja je spomenula koliko su nužni prevencijski programi, pa bi iskoristila priliku, dakle, zapravo vam dati informaciju da je Ženska soba ove godine i razvila program prevencije protiv seksualnog nasilja za srednje škole. I kroz provedbu radionica smo zapravo potvrdile ono što je tema ovog okruglog stola, da je ovo tema o kojoj se ne priča. Konkretno, dakle, jedna od radionica koje čine ovaj SNEP program se bavi baš problematikom seksualnog nasilja u obitelji i na toj radionici smo zapravo imali zaista najintenzivnije reakcije učenika i učenica koji su zapravo na toj radionici prvi put čuli da počinitelji seksualnog nasilja mogu biti očevi, djedovi, dakle bliski članovi obitelji, što ja mislim da je onda
naravno nužno i važno nastaviti sa edukacijom ne samo u srednjoj školi, nego i čim prije, čim ranije, zapravo već od vrtića. Hvala Maji još jednom. Pozivam našu dragu kolegicu i stručnjakinju, sutkinju Lanu Petu Kunđić sa Odjela za mlade Županijskog suda u Zagrebu, koja će nam zapravo držati kratko izlaganje na temu djeca žrtve spolnog zlostavljanja u obitelji. Lana, evo... Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepo. Drago mi je da sam dio tima koji može podijeliti dio i razmišljanje o tome kako ćemo pomoći žrtvama seksualnog zlostavljanja, kako mi kažemo spolnog zlostavljanja kroz nekakvi kazneni zakon ili kroz postupovne zakone na koje se to odnosi. Ja bih krenula odmah sa kaznenim djelima spolnog zlostavljanja djece. Možemo na sljedeći slajd koji će nam reći kako se nalazimo u području gdje smo djeca ispod 15 godina i djeca iznad 15 godina, iako je konvencija rekla da su sva djeca osobe do 18 godina. Tako naš zakonodavac jedan dio te djece kada napravi se kazneno djelo na njihovu štetu i to seksualno kazneno djelo, ih svrstava u ovu skupinu gotovo odraslih osoba pa kaže to je silovanje, to je bludna radnja, to je spolno uznemiravanje, a kad se radi o osobama ispod 15 godina onda kaže to je spolna zlouporaba djeteta. Naravno da su i nekako kazne različite i više su kazne kada se radi o djetetu ispod 15 godina, no međutim zakonodavac predviđa da osoba do 15 godina u stvari nema dragovoljni pristanak da li ima ili nema spolni odnošaj ili da li dopušta nekome da bludniči nad tom osobom, već to zakonodavac unaprijed predviđa da se radi o kaznenom djelu. Dakle, svaka odrasla osoba koja je različita u dobi od 3 godina od žrtve, u tom dijelu je ona počinitelj kaznenog djela. Ako su počinitelji žrtva u razlici godina manjoj od 3 godine, onda nema kaznenog djela, kaže naš zakonodavac. Ja sam malo napisala ovdje i taj PowerPoint upravo iz razloga da ostane ljudima ako im zatreba nešto iz tog djela, pa da si mogu naprosto prisjetiti se gdje što pronaći. Idemo na sljedeći slajd koji govori o pravima djece. Kao što je Maja rekla, najčešće imamo da su djeca u stvari zlostavljanja od njima poznatih osoba, očeva, poočima, braće, nekada u nekim slučajevima ujaka, stričeva, djeda. Prema tome, ovaj tajnost podataka najčešće se ne odnosi na taj dio, međutim, isključenje javnosti svakako. Ja te vidim, Dijana. Ne vidim se, to su zavisi. Čujemo se. Svako dijete ima pravo na opunomoćenika ili ti na svog advokata i mora imati mogućnost da je stručna pomoć bude djetetu da mu objasni što će slijediti u nekakvom razgovoru od policije, državnog odvjetnika, snimanje kod istražnog suca, prikazivanje njegovog iskaza, tako da onda to dijete može shvatiti što će mu se dešavati. I to je ono važna stvar, kao što vidite, najvažnije pravo da dijete i njegov roditelj bude, ako nije zlostavljač, poučen o pravima. Idemo dalje, kako ćemo moći ispitati jedno dijete? Moći ćemo ga posebno, obzirno, dakle kako ćemo prema njegovom uzrastu i shvaćanju djeteta postavljati ta pitanja i ono što je najbolje, rečenica ono, rukovodit ćemo se njegovim najboljim interesom. To je ono triki pitanje za svakog od nas stručnjaka, jesmo li dobili sve podatke o djetetu, da li znamo s kojim djetetom razgovaramo i tada možemo reći u konkretnoj slučaju za konkretno dijete što je za njega najbolje, da pojednostavim stvari. Ne smijemo djetetu stavljati pitanja kao na primjer jel te silovao tvoj brat ili u onom drugom dijelu kada su djeca mala i te kako znamo bez usmjerenih pitanja i što ti se onda desilo prije Božića, što je bilo kad si se vratila iz škole, da dobijemo priču o tome što se djetetu doista desilo. Svi ti iskazi trebaju biti zabilježeni i dijete se samo iznimno smije ispitivati još jedan. Idemo na sljedeći slajd, samo da vam pokažem jednu od soba koja se nalaze na sudovima, koje moraju biti child friendly sobe, ili idemo na sljedeći slajd,
u posebnim kućama, idemo na sljedeći slajd, u posebnim kućama, kao na primjer što je Poliklinika za zaštitu djece. A kada, idemo na sljedeći slajd, ispitujemo dijete, tko to radi, radi sudac. Dakle, u svakom slučaju je to sudac istrage za mladež ili sudac za mladež, koji putem stručne osobe, e sad, to je ono što smo malo prepisali iz svih konvencija i direktiva koje govore o žrtvama djeci, da ta stručna osoba mora biti posebno educirana za forenzički intervju koja će znati po protokolu razgovarati sa djetetom. Uz dijete može biti osoba od povjerenja koju dijete izabere. Svi stručnjaci kada govore o pravilnoj forenzičkoj ispitivanju djeteta, onda mi govori o tome da vrlo rijetko djeca traže neku nazočnu osobu u koju imaju povjerenje. Međutim, i to ako je traženo roditelja koji nije zlostavljač, staviti ga na takvo mjesto da bude snimano tijekom forenzičkog intervjua, da znamo da ta odrasla osoba nije davala upute djetetu pri odgovaranju pri pojedinom pitanju. Punomoćnik oštećenika, dakle advokat, mora biti nazočan za sva kaznena djela spolne slobode. Dakle, tu nemamo izbora hoćemo li ili nećemo postaviti advokata djetetu i to se postavlja sa liste odvjetnika koji moraju imati minimalni dio edukacije vezano za prava djece. Ovdje postoji jedna pomoć i podrška stručnjaka i suda, to su obično stručne osobe, stručni suradnici odjela za mladež. Idemo na sljedeći slajd. Govorimo o ispitivanju djeteta žrtve. Naš zakonodavac je predvidio da sva djeca, oštećenici, dakle ovdje žrtve spolnog zlostavljanja, će biti ispitana u posebnom prostoru, no međutim nekako se uvriježila praksa, jer smo prihvatili konvenciju o pravima djeteta, da svu djecu do 18. godine ispitujemo sa stručnom osobom putem videolinka. Idemo na sljedeći slajd koji nam govori o pripremi djeteta za ispitivanje. Ne možemo samo reći dođi dijete na sud, idemo te čuti što se to dešavalo. Bez dobre pripreme nećemo smanjiti stres djeteta koji će biti izuzetno anksiozan kada dolazi na sud ili dolazi u neku posebnu prostoriju gdje će biti ispitano. I ovdje, što ja stalno govorim državnim odvjetnicima, njima treba biti u interesu da dijete bude pripremljeno, a to je jel će mu povećati kapacitet da može odgovoriti na pojedina pitanja i ispričati više detalja o tome što se desilo. Djeca moraju razumjeti što se to dešava i znati prirodu i ozbiljnost postupka. Da to nije igra, da to nije šala, da mi nismo vrtić, da mi nismo škola. Dakle, određena pravila koje ćemo također postaviti djetetu. Idemo na sljedeći slajd. Pa ćemo samo ponoviti ono što svi znamo. Zakonodavac je sada izričito rekao da policija mora odmah obavijestiti državnog odvjetnika ako je počinjeno kazneno djelo na štetu djeteta, pogotovo kada se radi o spolnom zlostavljanju, dakle seksualnom kaznenom djelu. Državni odvjetnik mora u roku od 3 dana od primanja kaznene prijave sucu istrage zatražiti da se dijete ispita. Sudac istrage mora u 3 dana zakazati dokazno ročište na kojem će dijete dati iskaz. Dakle, kako god ovo je 3 dana odmah ili nešto, od trenutka kada je prvi put dijete došlo u policiju do stvarnog njegovog ispitivanja da bude forenzički intervju sa istražnim sucem za mladež, ne protekne nikada manje od 20 dana. Dakle, s tim se nekako kroz svu ovaj dio kako smo stavili 3 dana u ovom dijelu moramo nositi, moramo ostaviti vrijeme za pripremu djeteta, za savjetovanje, za postavljanje punomoćnika djeteta, no ako bi to doista bilo tome tako da u roku od 20 dana dijete ispitano, ja sam jako zadovoljna. Dakle, nakon toga stručni suradnik provodi pojedinačnu procjenu, utvrđuje tko može razgovarati s djetetom, na koji način, gdje može i daje svoj savjet sucu istrage koji će o tome odlučiti.
mora se pripremiti dijete, dakle to nije onih 5 minuta prije njegovog ispitivanja, nego bilo bi dobro tjedan dana ranije, 2 dana ranije. Onda kreće sazivanje i pozivanje u prostore ili suda ili kuće za djecu, bilježenje njegovog iskaza na trajni prostor gdje ćemo ga moći kasnije reproducirati, jel to CD, jel to DVD, nešto što će trajno ostati i gdje dijete neće nikada više doći u raspravu. Hvala vam lijepo. Idemo na zadnji slajd. To bi bilo sve od mene. Nekako sam probala proceduralno i materijalno protrčati kroz spolnu zlostavu djece, da svaki put se osvijestimo i da možda, evo, moj PowerPoint vam ostane u trenutku kad vam nešto zatreba da se podsjetite. Hvala vam lijepo. Hvala Lana i na poštivanju vremena i na ovom korisnom izlaganju. Ovako kad vas slušam, zapravo zvuči dosta to obećavajuće i lijepo, ono što je nažalost naše iskustvo sa punoljetnim osobama, da to baš tako i ne izgleda, ali evo tu smo da radimo i na zaštiti prava i odraslih i naravno djece. Hvala Lana, pozivam našeg sljedećeg uvodničara Danijela Antunovića, psihologa i predsjednika Udruge za zaštitu obitelji Rijeka Uzor, a ujedno i predsjednika županijskog tima Primorsko-goranske županije. Danijel će nam reći nešto na temu seksualno i seksualizirano nasilje u radu s počiniteljima nasilja obitelji, europske i domaće iskustva. Evo, veselim se čuti što ćeš nam ispričati. Voli. Pozdrav svima, hvala na pozivu. Govorit ću malo o perspektivi rada sa počiniteljima nasilja obitelji u Hrvatskoj. Također ću spomenuti o tome kako se u zatvorskom sustavu rade sa počiniteljima seksualnog nasilja, te koje su nam još rupe i propusti koje bi trebali popuniti, dati nadu iz europskih iskustava, osobito oni koji dolaze iz Skandinavije, sa preporukama kamo bi to mogli ići da nekoliko godina budemo bolji nego što smo do sada. Ja sam inače psiholog, već evo 15 godina provodim psihosocijalni tretman počinitelja nasilja u obitelji. Velika većina mojih klijenata su zapravo osobe koje su upućene od strane prekršajnih sudova. I izuzetno rijetko, a u zadnje 2 godine nikako, nismo dobivali osobe koje su upućene zbog počinjenja kaznenih djela. U zadnjih nekoliko godina ukupno smo imali 3 počinitelja kaznenih djela, od kojih je jedna bila ženska osoba i ni u jednom od njih nije bilo zapravo seksualnog nasilja kao takvog u sudskom rješenju kojima su bili upućeni na psihosocijalni tretman. Od skoro 1000 osoba koje su ovih 15 godina u Rijeci kroz Udrugu za zaštitu obitelji Rijeka Uzor prošli kroz psihosocijalni tretman, samo u 2 slučaja smo imali u sudskom rješenju, dakle prekršajnom rješenju, navedeno i seksualno nasilje kao dio tog nasilnog čina zbog kojeg je bilo donesena presuda. A i vrlo rijetko je u razgovorima i sa počiniteljima, a i sa članovima obitelji, odnosno osobama koje su preživjele to nasilje, vrlo rijetko smo zapravo dolazili do podataka da je to nasilno ponašanje uključivalo i seksualno nasilje. Što je u strogoj suprotnosti sa istraživanjima koje pokazuju da u recimo barem 1/3 nasilnih događaja unutar obitelji, to nasilno ponašanje uključuje i seksualno nasilje. Dakle, nešto nam nedostaje u tom našem pristupu. Ja sam prošao edukaciju za rad sa počiniteljima nasilja među prvima još 2003. 2004. Zadnja edukacija za osobe koje provode psihosocijalni tretman je odrađena prije 10 godina i tada se zapravo nije govorilo o nikakvom posebnom naglasku koji je potrebno dati na seksualno i seksualizirano nasilje, odnosno imamo neke preporuke koje su uključivale tadašnje poglede, tadašnje stavove, tadašnju teoriju, međutim imam osjećaj da nismo zapravo dobili dovoljno znanja i dovoljno stručnosti po pitanju prepoznavanja i uzimanja u obzir seksualnog nasilja kao integralnog dijela nasilja obitelja, a tu pritom govorim prvenstveno o nasilnom ponašanju u partnerskom odnosu gdje je počinitelj najčešće muškarac. Naravno, postoje i drugi oblici seksualnog nasilja unutar obitelji, o čemu je Maja malo ranije govorila. Napravio bih također jednu razliku. Razgovarao sam posljednjih nekoliko dana sa nekoliko kolegica koje su radile u zatvorskom sustavu i ono što sam naslučivao su mi potvrdile.
Pretpostavljam da znate da oni koji su u zatvoru zbog pedofilije, odnosno zbog kaznenih djela seksualnog karaktera na štetu maloljetnika, su vrlo nepopularni u zatvoru, izloženi su i maltretiranju od strane drugih zatvorenika. Dok međutim oni rijetki koji su u zatvoru zbog toga što su bili nasilni prema svojim partnericama ili bivšim partnericama, uključujući i silovanje, odnosno druge neke oblike seksualnog nasilja, oni niti približno toliko ne doživljavaju osudu drugih zatvorenika, nego to je nešto što je sasvim prihvaćeno u toj populaciji. I dakle, pedofili imaju velikih problema u zatvoru zbog toga, dok počinitelji seksualnog nasilja prema svojim partnericama i bivšim partnericama da pače doživljavaju nešto što bi mogli nazvati i prihvaćanjem od strane drugih zatvorenika. Dakle, imamo prostora u pristupu stručnjaka, kako i prema onima koji su u zatvorskom sustavu, tako i prema onima koji su kroz prekršajni sustav upućeni u psihosocijalne tretmane, da postanemo svjesni da se seksualno nasilje je integralni dio obiteljskog nasilja i da se ono pojavljuje, te da o tome trebamo više govoriti. U zatvorskom sustavu postoji tretman osoba koje su u zatvoru zbog seksualnog nasilja, međutim, on je prvenstveno usmjeren na one mitske, klasične silovatelje u mračnoj uličici, dakle silovanje od strane nepoznate osobe, dok oni koji su u obiteljskom, koji su u tretmanu u zatvorskom sustavu zbog obiteljskog nasilja, ta tema na neki način se ne provlači niti kroz te tretmane i to bi trebalo pojačati. Što se tiče samog psihosocijalnog tretmana koji se provodi van zatvora i van zdravstvenih ustanova, koji na kraju krajeva ja već eto 15 godina provodim, potrebne su dvije stvari. Za početak, vrijeme je da educiramo i novu generaciju stručnjaka koji bi se bavili tim psihosocijalnim tretmanom i uspostaviti mrežu koja bi pokrivala cijelu Hrvatsku. A u toj novoj edukaciji potrebno je dati konkretna znanja o onome što smo na kraju krajeva naučili u zadnjih 15 godina i iskoristiti preporuke koje možemo dobiti od naših kolega koje se bave tim u Europi. Spomenuo bih sada Europsku mrežu za rad s počiniteljima nasilja u obitelji, Work with Perpetrators European Network, udruga Uzor, kao na kraju krajeva i Dom Duga i Društvo za psihološku pomoć, su članovi mreže od prije nekoliko godina. Mreža WWPEN je prošle godine imala posebnu kampanju koja je bila usmjerena na osvješćivanje toga da se velika većina seksualnog i seksualiziranog nasilja upravo dešava u partnerskim vezama, bilo da je to bračna i izvanbračna zajednica ili mladenačka veza. Zamolio bih sada da prikažemo materijal, dakle, radi se o nekakvim razglednicama koje su bile tiskane sa namjerom da se podijele po mjestima gdje mladi izlaze i po mjestima gdje bi ljudi mogli tražiti pomoć radi nasilja, kao što su ambulante, centri za socijalnu skrb, gdje se zapravo stavlja naglasak upravo na to osvješćivanje da je seksualno nasilje moguće da se desi upravo u intimnoj vezi i dapače da se tamo najčešće i dešava, te da je to tema koju treba, na koju treba obratiti pažnju. Takva kampanja je bila pokrenuta prošle godine i to je bila i tema godišnjeg sastanka Europske mreže rada sa počiniteljima nasilja u obitelji. Rekao bih da najbolje saznanje i najbolje ideje naravno dolaze iz Skandinavije i ima tamo ideja na koje mi možda još i nismo spremni o njima razmisliti, tipa da promislimo i na kraju krajeva o ulozi kakvu gledanje pornografije ima na mlade, osobito mlade muškarce, i na neki način normaliziranje seksualnog nasilja kao nešto što se onda očekuje u partnerskoj vezi. Međutim, svakako te preporuke i rezultate istraživanja koje smo dobili od kolega trebamo upotrijebiti. Tamo u onom prvom dokumentu, Expert Paper on Sexual Violence, to je dokument koji sam spreman podijeliti i dao bih na neki način pristup nakon ovog seminara svakome koji je zainteresiran da pročita kratak dokument od 10 stranica. Ima nekoliko zanimljivih rezultata. Između ostalog, istraživanje pokazuje da
kada pitamo počinitelje nasilja koji ulaze u različite tretmane, jesu li se ponašali fizički, psihički i na seksualan način nasilno u posljednja 3 mjeseca, odnosno za vrijeme same provedbe tretmana, izuzetno mali postotak, njih oko 2% uopće priznaje da je bilo seksualnog nasilja, to je slika koju sada vidimo. Dok međutim, kada se u svrhu evaluacije cijelog tog programa isto pitanje postavi njihovim partnericama, vidimo da 30% zapravo navodi da je bilo seksualnog nasilja u razdoblju od protekla 3 mjeseca i ostvaren je doduše napredak, nasilje je smanjeno, ali to smanjenje dolazi na 10%. Prema tome, možemo pretpostaviti da je ovo bliže istini i potrebno je provoditi istraživanje na kraju krajeva i na našem uzorku, ali sama ideja da se seksualno nasilje ne dešava u partnerskim vezama je očito promašena. Oni prvi kojima je dužnost da se s tim upoznaju smo upravo mi stručnjaci koji na bilo koji način dolazimo u kontakt kako sa osobama koje su preživjele seksualno nasilje, a tako i sa počiniteljima, jer sa njima je zapravo potrebno raditi kako bi se to zaustavilo. Dakle, postoji recept, postoji namjera, postoji inicijativa i postoji međunarodna suradnja, imamo se na koga osloniti, ali na kraju krajeva u Hrvatskoj je potrebno unaprijediti znanje, stručno znanje i osvijestiti zapravo taj problem kod svih stručnjaka koji su uključeni, a ja sad ovdje ponajviše razmišljam upravo o kolegama koji provode psihosocijalni tretmani, koji su ti koji trebaju zapravo sa počiniteljima nasilja proći tu temu. Razlozi zašto se to do sada nije radilo, jedan dio je zbog toga što možda nismo bili svjesni da problem postoji prije 10-15 godina kada su se programi radili, a drugi stvar je što postoji ta jedna neugoda koja zapravo demotivira ljude da ulaze u pitanja koja su im teška, što je naravno prisutno i kod stručnjaka. Tu trebamo dati podršku jedni drugima, trebamo iskoristiti resurse i ženske sobe na kraju krajeva, jer nadam se da tu možemo dobiti i stručnu pomoć i znanja. Tako da zapravo sami sa sobom raščistimo da je to pitanje koje moramo postavljati, da postoji dobar način kako se to pitanje postavlja, da je to tema koja se može otvoriti, da je možda potrebno i restrukturirati oblik provođenja psihosocijalnog tretmana, jer se pokazalo da je izuzetno teško dobiti počinitelja da u grupnom tretmanu govori o tako nečemu, međutim lakše je to dobiti u jednom dijelu individualnog tretmana, pa bi onda mogli kombinirati na kraju krajeva taj dio. I također čini se da nije dobra ideja u psihosocijalnom tretmanu koji na primjer traje 16 tjedana posvetiti samo jedan modul specifično seksualnom i seksualiziranom nasilju, nego da je to nužno tema koja se mora provlačiti kroz cijeli psihosocijalni tretman, upravo zbog toga što postoji snažna povezanost između fizičkog nasilja i seksualnog nasilja, a sve se zapravo opet vrti oko zloupotrebe moći, oko dominacije, oko poniženja i oko svega ostalog. Prema tome, da, imamo psihosocijalne tretmane, nemamo ih na području cijele Hrvatske i nisu svi počinitelji nasilja u obitelji uopće pokriveni onoliko koliko bi trebali. Na tome treba raditi. A što se tiče konkretno prevencije ponavljanja seksualnog nasilja, to je nešto na čemu stručnjaci trebaju dobiti nova znanja i zapravo imamo od koga i učiti, imamo podršku kolega iz Europe i to je nešto na čemu svi zajedno trebamo raditi kako bi svi uključeni, svi sektori, policija, socijala, sudstvo, odvjetništvo i probacija, svi, dakle, apsolutno svi članovi uzla koja pokriva cijelu tu sliku, trebaju dati dužnu pažnju upravo na tu temu, jer je ta tema itekako prisutna. To bi bilo prilike to. Hvala ti, Danijele. Bilo je uistinu zanimljivo čuti, evo, iz osobnog iskustva rijeđe čujemo rad s počiniteljima jer smo naravno mi usmjereni na žrtve, tako da su to sve relevantne informacije. Ja bih iskoristila priliku i zamolila te, ako je moguće, da nam i pošalješ neka istraživanja, preporuke, linkove, pa mi možemo naravno onda proslijediti svima koja ova tema više zanima. Dogovoreno. Hvala, Daniel. Dogovoreno. Evo, pozivam i našu posljednju uvodničarku, Desu Kolesarić, osnivačicu i članicu SOS Virovitica, savjetovanje, osnaživanje i suradnja. I Desa je ujedno i predsjednica županijskog tima Virovitičko-podravske županije. A tema njenog izlaganja je zapravo uloga županijskih timova u suzbijanju seksualnog nasilja. Pa molim Desu da nam se obrati.
Tu sam. Me čujete? Čujemo te jasno i glasno. A, jako je teško nakon svih ovih govoriti, a pogotovo o temi koja se radi o radu timova i utjecaju tima na suzbijanje i prevenciju seksualnog nasilja. No, ja sam složila jednu malu prezentaciju, samo da vidim da li će to meni dozvoliti da podignem. Ne, Antonija. Onda ćemo mi podići cijelu situaciju. Vi ste mi zabranili piše. Sad ćemo i mi pokrenuti ovu situaciju. Sad ju vi pokrenite. Evo ga, samo da ja to sad vidim da ja to odem. Tako je. U redu. Znači, uloga je rad županijskih tima u sprečavanju seksualnog nasilja. Ono što ja mogu govoriti o tome, to je iz svoje osobne perspektive i rada našeg tima. Ja ću se u tom dijelu osvrnuti na to što nas priječi da možemo bolje surađivati i raditi. Idemo dalje. O tome koliko je važna međuresorna suradnja ne mora se niti govoriti, a izuzetno je važna za kod svih oblika nasilja u bilo kojem problemu, a posebice kod seksualnog nasilja, jer znamo i Maja je govorila o tome, naše predrasude o tome su duboko ukorijenjene u našem društvu. Dalje. E sad dolazimo do te uloge i uopće osnivanje timova. Znači, timovi su osnovani kao tijela koja aktivno sudjeluju u provedbi nacionalne strategije zaštite od nasilja u obitelji. S obzirom da seksualno nasilje je jedan od najgrubljih oblika nasilja na ženama, naravno da rad tima i u tome treba sudjelovati. Dalje. E sad imamo, znači, iz toga kako smo mi osnovani proizlaze i naše određene obveze, a to je prema nacionalnoj strategiji, recimo, osigurati dosljednu provedbu odredba vijeća, Konvencije Vijeća Europe, što naravno po našem osnivanju uloga. Znači, kad od toga na obvezu se prebacimo na Konvenciju Vijeća Europe, ono, osim nasilja nad ženama i nasilja u obitelji, izdvaja seksualno nasilje, što znači da nam se i to stavlja u obvezu da mi to radimo. Isto tako govori se o potrebi savjetovališta, skloništa i svega. Znači, to je sve nešto o čemu bi timovi županijski, pa tako i nacionalni, imaju obvezu i trebali bi progovarati. Idemo dalje. Osim što radu županijskih timova, što smo rekli, što proizlazi iz njihovog samog osnivanja. Naravno da se svakim danom sve više postavljaju novi standardi, pa je tako ta Konvencija Vijeća Europe, Direktiva EU 2012/29. Oni postavljaju nove standarde. I za primjenu tih standarda i uopće za cjelokupan rad bilo bi izuzetno važno da imamo kontinuirane edukacije, to se kroz sve vrijeme provlači i to svih dionika koji sudjeluju u radu sa žrtvama o novim dokumentima i novim standardima. Mi imamo dosta problema s time da kad žrtva prolazi kroz nekakav proces, suočavamo se s time da ljudi koji bi trebali imati određene informacije njoj pružiti, oni to ne posjeduju i ne znaju. I naravno, izuzetno je važna i ta senzibilizacija javnosti kako bi se razbile te predrasude koje su duboko ukorijenjene u našem društvu. Idemo dalje. Zašto sam istaknula edukaciju i senzibilizaciju? Rodno utemeljeno nasilje inače traži svoje specifična znanja da bi se sa tom žrtvom radilo, a seksualno nasilje pogotovo. Da bi oporavak žrtve bio uspješniji i bolji, da ne bismo imali traumatizaciju koja je nakon protjeka vremena nepopravljiva i kako bismo nekako pripremili osobu i dali joj ostvarenje da prijavi i da prođe kroz proces pred sudom, bilo bi naravno uspješnije kada bismo
Nije se prebacio. Evo. E sad evo nešto kratko o našem radu tima. Rad tima Virovitičko-podravske županije, to su redovni sastanci, edukacije, razreda pojedinih slučajeva, obilježavanje značajnih razreda, stara, planovi i izvješća. Idemo dalje, pa ću to malo pojasniti. Znači, ti redovni sastanci, mi smo ih tako osmislili. Ono što moram reći, timovi su prepušteni sami sebi. To je veliki problem i ja sve sam to mislila ostaviti za kraj, ali ja to jednostavno ne mogu. Timovi su, po mom osobnom mišljenju, ostavljeni sami sebi da na nekakav način smišljaju sebi posao i da nešto odrade. Tako smo, evo, mi smislili da imamo interne edukacije. Znači, koristeći svoje ljudske resurse unutar tima, mi radimo određene linije edukacije i razmjenjujemo naravno informacije. Pa smo tako imali i o protokolima, o zaštitnim mjerama, zatim smo imali o pojedinačnoj procjeni potreba žrtve, za što ja osobno držim da je izuzetno važno u svakom segmentu i da svatko tu na svom tijekom cijelog procesa da se ona radi. Mislim da je to jako dobro. Vanjsku edukaciju imali smo jednu koju je provela ženska soba i to je bilo sa starim timom. Problem je u tome što se osobe u timu mijenjaju i mi onda, iako smo imali jednu određenu edukaciju, onda ovi novi timovi su od prošle godine i nešto su i prošireni i mislim da bi tu trebalo malo jače poraditi na edukaciji. Uspjeli smo podijeliti dokumente relevantne za rad na suzbijanju seksualnog nasilja i linkove i tiskovine i sve, tako da su svi članovi i članice dobro opskrbljeni sa materijalima ako ih žele raditi. Isto tako je problem i motivacije rada u timu. Ne znam koliko svi ljudi koji ovdje sudjeluju znaju, a većinu vidim da ima iz timova, to su ljudi koji su imenovani. Većinu njih se nije pitalo imaju li motivacije, imaju li volje za taj rad. Pa i to je nešto što otežava uopće taj rad. Imali smo obilježavanje značajnih datuma. Jedna od uspješnih nam je bila javna akcija Lili, koju smo u suradnji sa našim kazalištem proveli. To je bilo dobro. Isključivo kad govorimo baš o iskustvu rada na seksualnom nasilju, moram reći da tim nije imao direktnih iskustava. Udruga koju ja vodim je imala, tu su bila dva slučaja silovanja i jedan slučaj seksualnog uznemiravanja. I u oba dva slučaja silovanja postojala je ipak jedna pozitivna stvar, te su osobe imale izuzetno dobru podršku svojih obitelji. To je ono što je bilo ključno u tome. To je bilo prije nekoliko godina, ova jedna je bila punoljetna, a jedna je djevojka bila maloljetna i to je u procesu. Jedan slučaj seksualnog uznemiravanja, to je procesuirano. Idemo dalje. Izazovi sa kojima se susrećemo, već sam rekla, to je nedostatak edukacije od strane stručnjaka o problemu seksualnog nasilja, edukacija o uvođenju novih standarda, odredbama Konvencije Vijeća Europe. Ono što me brine, to je marginalizacija rada timova, nejasno definirano financiranje rada timova, ovlasti, mogućnosti, nedovoljna podrška od strane nacionalnog tima, mi nemamo sastanke, mi nemamo koordinacijske sastanke, nemamo od njih edukacije. Mi radimo svoje planove, oni rade svoj plan, ja nikad ne znam kakav je njihov plan, da li se uklapa u naš plan. Dalje. Za unapređenje rada po meni bi bilo potrebno napraviti te kontinuirane edukacije i članove i članica županijskih timova, održavati koordinacijske sastanke županijskih timova. Mislim da je izuzetno važno da se mi poznamo, razmijenimo iskustva, vidimo gdje i kako možemo nešto napraviti. Žalosno je da ispada da su obično neke stvari se imenuju, odnosno se oforme, a da onda se prepuste sami sebi i onda mi nešto imamo pro forme, imamo formu, nemamo sadržaj. Mi se trudimo, ja osobno se trudim koliko god mogu da taj tim ipak ima i sadržaja i mislim da ga ima, ali nisam zadovoljna s tim. I mislim da se još uvijek drži figa u džepu kod prihvaćanja međuresorne suradnje.
da vrlo često je ona na papiru jako dobra i o njoj često govorimo dobro, ali svi nekako kao da se zabiju u nekakve svoje ograde i svi kažu mi savršeno radimo, mi nemamo. Ja mislim da bi bit međuresorne suradnje je da upravo nađemo neke ključne točke u kojima možemo poboljšati i napraviti jedan iskorak i u komunikaciji i pružanju pomoći, podrške žrtvama. Imamo i dokumente koji to sad govore. Dalje. Jurim zbog vremena. Hvala na pažnji. Mislim da sam se taman uklopila. Meni je bilo izuzetno važno da istaknem tu problematiku timova koji su stvarno napušteni sami od sebe. Ja jako bih voljela da osobe koje se sad nalaze ovdje da nam da kažu svoje iskustva, da potvrde ili negiraju ovo što sam ja rekla. Hvala Desa. I pohvale županijskom timu Virovitičko-podravske županije koje provodi čitav niz aktivnosti. Ono što je činjenica i što su neke naše povratne informacije da ne rade svi timovi ujednačeno. Neki rade intenzivnije i više, neki nažalost ne. Ono što smo dobili, evo sad u četu, neko nas je obavijestio da je poslano mišljenje, obrazloženje i upute za županijske timove. Možda neko ko je poslano može i nešto više reći ako je uspio na brzinu pogledati. Također zahvaljujem Danielu koji je ažurno evo poslao već nekoliko linkova pa svi možete ih već skinuti. Hvala Desi. Došli smo do onog dijela sa pitanjima, mišljenjima i komentarima, ali evo da se možda osvrnemo upravo na ove upute koje su nam stigle dok smo razgovarali. Ne znam ko je poslao obavijest, pa ako može nam... Mogu vam ja reći, znači Ministarstvo za demografiju, ministrica sama je poslala očitovanje, ja ga imam pred sobom. Izvješće o radu županijskih timova za povećanje, za sprečavanje i borbu protiv nasilja nad ženama, nasilje obitelji 2019. Dok ste govorili, ja nisam iščitala kako treba, ono detaljno jesam sve iščitala, u pravilu tu da se neki timovi pozivaju da nisu dobili protokol, tu da neke edukacije nam fale i ono najgore što je meni nekako najviše zazvonilo, neki su napisali da volontiramo i da kaže da smo proglašeni. U pravilu izvješće, ali te ne, nisu baš jako zadovoljni, to je moj dojam pročitavši sa radom timova. Ja nisam pročitala nijednu pohvalu. To je u redu zbog toga i zbog toga što i mi iz timova također nismo zadovoljni sa ministarstvima i ostalima koji bi bili zaduženi za to. Te mi se čini da je pravobraniteljica za ravnopravnost spolova dosta dobro pročitala što piše u izvješćima, dok je vlada se na 1,5 stranici opravdavala zbog čega misle da to ne stoji tako. Tako da očito je bit će potrebno da se ostvari jedan dijalog sa razine vlade, nacionalnog tima i svih 20 i nešto županijskih timova. I slažem se Desa i ostali koji su ovdje iz županijskih timova. Vrijeme je da se u najmanju ruku voditelji i zamjenici voditelja županijskih timova sastanu u Zagrebu svi zajedno sa predstavnicima nacionalnog tima i ministarstva i da raščistimo oblasti. Financiranje, nešto sitno financiranje će možda biti potrebno za rad timova, ali to su zaista mali novci, eventualno za putni trošak. Tako da, okay, to je jedna druga tema i drago mi je da se otvorio dijalog između timova, pravobraniteljice, vlade, ministarstva i tako dalje, pa ćemo vidjeti ko bi mogao više odraditi svog posla. Željka Barić iz Dom Duga se javila za riječ, ako sam dobro uočila. Moraš se vam njutat. Ja sam samo češkala oko, tako je bilo, ja se ispričavam. Jako, jako pozorno slušam, ja sam članica tima Grada Zagreba i naravno u temi sam skroz. Neću sada ništa uzimati riječ, nek se jave ljudi koji... Ja sam htjela nešto. Slobodno. Znači Renata Sever, ja sam napisala ovo. Jer sam vidjela da mi je došla pošta i morala sam otvoriti kad sam vidjela koja je tema. Nešto od ovoga što piše u tom, to je u stvari povratna informacija ministarstva na izvještaje koje su oni tražili negdje u veljači o radu timova. Znači to je njihova povratna informacija i oni u tome obrazlažu neke stvari. Recimo, mi smo iz Međimurja slali nekoliko upita zbog toga jer je došlo do gašenja ureda državne uprave, pa mi u stvari ne možemo funkcionirati tako dugo dok se ne nađe
nekakva alternativa u uredu državne uprave. Jel? Tamo mi smo imali tajnicu iz županije, oni su nam administrativna podrška, županija, odnosno to tijelo imenuje članove tima. U našem timu su bili imenovani ljudi koji to nisu željeli biti, pa ih nismo nikad ni vidjeli. Uglavnom smo blokirani s radom. I tu, znači, u ovoj uputi ili toj povratnoj informaciji se komentira puno stvari koje smo im mi recimo postavili kao pitanja. Na dugačko se odgovara o toj konzultacijskoj superviziji koja je stavljena kao obaveza u radu timova i upućuju se timovi da se jave Hrvatskoj udruzi za superviziju i organizacijski razvoj, što smo recimo mi učinili, i spominje se nekakav projekt koji bi trebao financirati, pretpostavljam, edukacije i supervizije timova. Ja. Znači, to je neka, ajmo reći, nekakva dobra podloga za budućnost. Nadam se da bude se neke počelo raditi u tom smjeru. Još uvijek, naravno, mi ne znamo točno, recimo, da li se može ovdje raditi na pojedinačnim slučajevima, tu su veliki problemi oko toga. Mi planiramo iz jednog drugog razloga i na jednoj drugoj razini edukacije o međuresornoj suradnji, jer prije svega moramo to raščistiti o čemu se tu radi, šta je u stvari suradnja, čija je ona odgovornost i ko je u biti zadužen i odgovoran za suradnju. Jer ja moram reći s pozicije nekog ko radi u Centru za socijalnu skrb da je nama međuresorna suradnja metoda rada. Mi naš posao socijalnog radnika je da mi moramo surađivati sa svim dionicima, a izgleda da jedino mi moramo biti ti koji budu pristojni, koji ne smiju reći drugome, nijednom dioniku, što nije u redu, jer imamo uvijek jako, jako teške reakcije. Ljudi se jednostavno uvrijede, makar to nama nije namjera kritizirati nekoga ili napadati. Evo, toliko. I sad ću se mutat. Hvala vam na komentaru. Ja ću odmah krenuti sa pitanjem za Maju Mamulu koju smo dobili na Facebooku. Majo, slušaš me? Znači, kako reagirati najčešće sa muškim sugovornicima koji na spomen nasilja nad ženama odgovaraju sa, pa i muškarci su nekad žrtve nasilja, zašto se samo o ženama priča? Nastavak uz pitanje je, moj pristup do sada je bio obznaniti da samo zato što se priča o jednom ne znači da je drugo manje vrijedno, ali isto tako uzeti obzir da se priča o nasilju nad ženama zato što su žene toliko često žrtve da se mora razmatrati kao zaseban fenomen. Često mi je teško to formulirati mirno i odmah se mora micati pažnja s toga i zahvaljuje na organizaciji okruglog stola. Evo, Majo, želiš dati sugestiju kako reagirati na takva pitanja? Ok, hvala na pitanju. Ja sam već neko vrijeme mahala rukom jer sam htjela još neke druge stvari komentirati. Dakle, meni je stvarno drago da smo se skupili, da smo u ovolikom broju. Ono samo što sam imala nekako potrebu reći, ja razumijem da je situacija svih županijskih timova takva da imate potrebu reći neka svoja nezadovoljstva i radom i načinom organizacije, ali imala sam u jednom momentu osjećaj kao da odlazimo više u nekakav taj dio vezan uz način, strukturu rada nacionalnog tima i županijskih timova, da smo malo izgubili temu pa da se možda vratimo nazad. Evo, to mi je bila neka moja sugestija. Istovremeno, ja kao članica nacionalnog tima i Ana Marija Drožđan-Krančec, naša voditeljica pravnog tima u ženskoj sobi, smo za vrijeme epidemije COVID-19 poslali jednu molbu nacionalnom timu kojem smo tražili da se organizira hitni sastanak kako bi se uputile preporuke prema županijskim timovima, jer smo od niza županijskih timova dobili povratne informacije da ni ne znaju što i kako napraviti u kom trenutku. Međutim, to nekako nije bilo izvodivo, niti je naišlo na nekakav baš dobar odaziv, ali ja vjerujem da će se nešto promijeniti. Ono što je nekako, dakle, ja sam u ovom poslu 25 godina i što želim nekako istaknuti, mislim da je važno. Prije svega mislim da je važno što postoji nacionalni tim i županijski tim, da to je korak u naprijed, da to je neko povezivanje i razvoj neke međusektorske suradnje. Kako će stvari funkcionirati ne ovisi, nažalost, uvijek o nama. Dakle, ja sam sjedila i kao članica u prethodnom nacionalnom timu i u ovom, razlika je u njegovom sastavu kako sad funkcionira, ali vjerujem da se nekakvim zajedničkim dogovorima može utjecati da se stvari mogu poboljšavati. Postojanje županijskih timova i sad nekako i ti
popise i sve skupo što imam dojam da se i pokreće i radi. Mislim da će kroz neko vrijeme napraviti nekakve dobre pozitivne promjene. Jedno je pitanje koliko to vrijeme možemo ubrzati, da ne čekamo opet do nekakvih novih promjena i novih saziva. Dvije stvari koje sam htjela reći samo na prethodno prije nego što krenem na pitanje se tiču izraza pedofilija i pitanje supervizije. Što se tiče pedofilije, dakle, ja bih voljela podsjetiti sve vas koji ste ovdje da ako govorimo o počiniteljima seksualnog nasilja nad djecom, da tu ne postoji znak jednakosti sa pedofilima. Pedofili su po svojoj definiciji osobe koje doživljavaju seksualno uzbuđenje i seksualno zadovoljstvo isključivo i jedino na način da imaju seksualni kontakt sa djecom. U ukupnoj populaciji počinitelja seksualnog nasilja nad djecom njih je manje od 20%, procjena je da je negdje između 10 do 15%. Čak i kolega Arbana sa Vrapča, dakle, koji ima najveći ovaj dio forenzički, kad je radio istraživanja na temelju postojećih podataka, njih je negdje, kažem, između 10 i 15%. Svi ostali počinitelji seksualnog nasilja nad djecom, u pravilu, dakle kad pričamo o muškarcima, su heteroseksualni muškarci koji su u seksualnom odnosu sa odraslom punoljetnom ženom. Zašto čine seksualno nasilje nad djecom? Grozno je reći, ali svodi se i na to zašto čine i nasilje u obitelji nad svojom partnericom, zato što mogu. Dakle, oni nisu pedofili, ne zadovoljavaju propisane dijagnostičke kriterije za bit pedofil, nego, kažem, heteroseksualni muškarci koji paralelno imaju veze sa odraslim punoljetnim osobama suprotnog spola. Tako da mislim da je tu važna distinkcija, da ne pričamo samo o tom malom, jednom izuzetno niskom postotku, nego da pričamo o onome što je realizacija. Što se tiče supervizije, ja mislim da je izuzetno važno imati educirane i obrazovane supervizore i supervizorice, odnosno osobe koje znaju što znači supervizija i kako izgleda. Naše iskustvo do sad u ženskoj sobi da je pronaći supervizoricu koja stvarno zna što radi izuzetno teško. Mi smo konačno nakon godine i godina potrage se odlučili za strane osobe, dakle koje nisu iz Hrvatske, jer imati supervizora ili supervizoricu koji ne zna ništa o temi ili zna jako malo, neće doprinijeti ničemu. On će znati formu vođenja supervizijskog sastanka i neke osnovne elemente koji se tiču nekakvog emocionalnog ventiliranja, ali ako nije upoznat sa temom, nažalost, taj rad nije odgovarajući. Tako da, to je samo evo, moje upozorenje svima koji traže osobe za superviziju, da pritome vode računa da je netko tko zna nešto o nasilju nad ženama, nasilju u obitelji i seksualnom nasilju, a ne da je ravno došao iz neke drugog područja, ali završio nešto za superviziju. E sad, zašto nasilje nad ženama kao istaknuti problem? Dakle, to je nešto s čim se ja susrećem evo, sve ovo vrijeme dok radim. Prvo i osnovno pitanje je, dakle, kad napravimo okrugli stol, kad napravimo bilo šta što se tiče ove teme, onda neko dođe i kaže zašto niste napravili ovo. Ili s druge strane, ako ja kažem da smo osnovali žensku sobu, onda dođe pitanje zašto ne postoji muška soba. Zašto ne postoji muška soba? Pa evo, zato što kad smo osnivali organizaciju, tako smo se nazvali, ali nema apsolutno nikakve prepreke u svemiru da postoji muška soba. Dovoljne su tri osobne iskaznice, njihova fotokopija, statut i kogod želi u svemiru može to pokrenuti. Zašto tema nasilja nad ženama? Da li to na neki bilo koji način negativno utječe na otvaranje bilo koje druge teme? Dakle, to je ključno pitanje. Zašto svaki put kad otvorimo jednu temu mora doći neko i pitati zašto niste otvorili drugu temu? Ono što ja obično pitam, što tu osobu točno spriječava da otvori tu temu, ali ne za vrijeme naše teme, nego kao zaseban okrugli stol, događanje, tribinu ili nešto, jer niko od nas, dapače, svi koji smo danas pričali, vrlo smo vodili računa da kažemo i da su i drugi, dakle, i osobe koje su doživjele seksualno nasilje, ja sam nekoliko puta rekla, bez obzira na spol, da počinitelji u većini slučajeva, dakle, sa 80% jesu muškarci, ali, dakle, otvaram prostor za 12% počiniteljica koje su žene, odnosno nisu 12%, jer postoje čak podaci da su počinitelji nepoznati, što je malo ovako neobično, ali evo, to su nekakvi svjetski podaci, da se ne zna točno ko je bio, o čemu se radilo. Ali u svakom slučaju, ono što je činjenica, mi kad pričamo o nasilju obitelji i seksualnom nasilju, koje god podatke da gledamo, u najvećoj većini, dakle, za prekršaje prema zakonu zaštite nasilja obitelji preko 67% su žrtve žene. Što se ide prema težim kaznenim djelima, dolazi se do većeg postotka žena.
Dakle, ako gledamo konkretno za seksualno nasilje, evo, prema službenim podacima policije, pročitat ću ih za 2019. godinu, imali smo prijavljeno, znači, 1187 kaznenih djela, prema glavi 16, to su kaznena djela protiv spolne slobode, prijavljeno je ukupno 425 djela, od čega su 99% žena. Obično je to od 95-6, ali evo u 19. je bilo 99%. Prema glavi 17, kaznena djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta, prijavljeno je 748 djela, od čega su u 81% žrtve djevojčice i djevojke. Dakle, ono što ja svaki put se pitam kad mi neko postavi pitanje zašto pričamo o tom problemu, da bilo čega imamo 81, a kamoli 99%, to je već odgovor samo po sebi zašto pričamo o ovoj temi. Pri tome, kažem, pažljivo uvijek navodimo i vrlo smo svjesni da pačer mi u ženskoj sobi i izraz, kaže, radimo s osobama koje su preživjele seksualno nasilje, ne vodeći pritome samo računa da budemo korektne prema muškarcima, nego uključujući LGBTIQ zajednicu. Dakle, zato široko govorimo da radimo s osobama. I mislim da je onaj taj ključni argument još, to što mi pričamo o ovoj temi, apsolutno nikoga u svemiru ne spriječava da otvori svoju temu. Mi ćemo se rado pridružiti svojim znanjima, svojim iskustvom, samo ne u tom momentu kad mi otvorimo svoju temu. Jer uvijek je fascinantno zašto baš u tom trenutku, zašto se bavite nasiljem nad ženama, a ne bavite se, ne znam, nasiljem u sportu, navijačkim nasiljem ili ne znam čime. Pa evo, prvo zato što nismo zato specijalizirane, a drugo zato što imate apsolutno svu slobodu i prostor da nešto napravite po tom pitanju. Hvala ti, Majo, na odgovoru. I to je jedno od pitanja koje svakodnevno čujemo, tako da hvala i osobi koja je postavila pitanje. Prostor imamo, dizanje ruke. Slobodno da. Krenite, pričate. Da, vezano za ovo pitanje radi čega se govori o nasilju nad ženama, a ne o nasilju nad muškarcima, puno je bolji argument i objasniti ljudima da nasilje nije borba spolova, odnosno rodova, moramo reći spolova, jer ako velimo rodova, pol njih nas neće razumjeti, i da nasilje u stvari nema u ovakvom kontekstu veze sa rodom i spolom, nego ima sa moći koji u ovim našim tradicionalnim obiteljima još uvijek imaju muškarce. Bolje objasniti da ova stvar, kad se postavi tako, ko je jači, ko je kome zabio više golova, je jedna mačistička priča koju ne smijem uopće uvoditi u ovakve rasprave. Ja znam da to stalno nama počinitelji nasilja govore, nas niko ne pita kak je nama, kako je nas napali i tak dalje. Naravno da ih se pita ako idu na psihosocijalni tretman i oni o tome. Ali ovo je jedna baš stvar koju bi trebalo odmah anulirati u početku i reći da ovo nije borba spolova, da ne možemo tako postavljati stvari. Jel? Jer inače ulazimo baš u to ko je jači, ko koga više zafrkava. Mislim, baš se banalizira ova tema koja je malo previše ozbiljna. Hvala na komentaru. Imamo pitanja, komentare? Molim vas samo da ako imate pitanja da krenete pričati, jer previše vas je na ovom okrugu. Ako mogu ja. Da pače, slobodno. Gledajte me, dobar dan, Sandra Batlak ispred Ministarstva za demografiju. Evo, zahvaljujem na pozivu na sudjelovanju na ovom okruglom stolu. Mi smo na vaš zahtjev proslijedili, dakle, svim članovima nacionalnog tima poziv za sudjelovanje, i vidim da su ovdje pojedini predstavnici nadležnih ministarstava prisutni. Pretpostavljam da naravno nisu mogli biti niti državni tajnici, niti ministri, jer u ovo vrijeme se praktički održava sjednica vlade, tako da ja sam to bila gospođi Mamuli spomenula u razgovoru, ali evo vidim da je tu Ministarstvo zdravstva, koliko sam uspjela vidjeti Ministarstvo znanosti, pa vjerujem da ćete moći usmjeriti pitanja njima ukoliko je potrebno. A moram sad odgovoriti na ove upite koje su postavili određeni članovi, odnosno predsjednici županijskih timova. Što se tiče edukacija, dakle, mi u ministarstvu smo planirali jedan niz edukacija za županijske timove. U tom smislu smo iz europskih fondova za projekt Zaustavimo nasilje nad ženama i nasilje u obitelji povukli 9 milijuna kuna. Jedan dio tih novaca će ići na medijsku kampanju u cilju senzibilizacije javnosti za problematiku žrtava nasilja, a jedan velik dio novaca će ići na edukacije županijskih timova.
o provedbi protokola o postupanju u slučaju nasilja u obitelji, samim koracima u postupanju. Isto tako, u okviru toga smo predvidjeli i supervizije za članove županijskih timova. Dakle, onu obavezu koja je navedena u protokolu, prema tome nismo zaboravili na županijske timove, nego da bismo pripremili jedan kvalitetan evropski projekt, uzelo nam je godinu dana. Kao što i sami znate, jer ste često sudionici i povlačite sredstva iz europskih fondova. Dakle, mi smo planirali u tom smislu u trećem mjesecu sazvati sve voditelje i zamjenike voditelja ili voditeljica županijskih timova, međutim, evo, omela nas je pandemija, nismo to bili u mogućnosti odraditi, ali smo dalje u pripremama i u najskorije vrijeme mislimo ih sazvati, sjesti za isti stol, dogovoriti, dakle, koje su edukacije potrebne u kom smjeru i poraditi na tome i dalje, evo, pošto smo sredstva dobili, to ćemo i provesti. Što se tiče ovog naputka, odnosno, kako ste rekli, uputa ili izvješća vezano uz rad županijskih timova, moram istaknuti da smo analizirali sva izvješća županijskih timova koja su nam pristigla. Ima onih koji nisu poslali, iako im je to bila obaveza data poslovnikom o radu. Oni koji su došli, znači koji su nam poslali izvještaja, moram priznati da zaista ima aktivnih županijskih timova i zahvaljujemo im se na tome, jer su prepoznali ulogu koja im je data i vrlo su aktivni u zajednici. Međutim, ima i onih koji nakon konstituirajućeg sastanka više se nisu niti sastali. Ovo nije namjera kritike nikome, mi smo svi u početku, učimo zajedno, većina timova je zapravo i konstituirana u drugoj polovici prethodne godine, 2019. Dakle, i nismo očekivali neku revoluciju da ćete sad svi uspjeti sve odraditi, međutim, moram reagirati na ovo da nacionalni tim nije bio suradljiv. Moram reći, znači, da svaki upit koji je došao od strane županijskih timova, a to ovdje naši izlagači i sudionici znaju, uvijek je dobio odgovor. Oni koji nisu postavili ni jedan upit županijskom timu, niti su na bilo koji način zatražili pomoć, niti kontaktirali, uvijek su dobrodošli, uvijek se mogu javiti, dobit će odgovor, svi možemo zajedno sjesti, ali potrebna je inicijativa od strane županijskih timova. Naša ministrica je vrlo raspoloživa za suradnju, evo, velim, povukli smo te novce zaista za županijske timove i mislimo raditi dalje na tome, ali svi moramo biti svjesni da je za to potrebno malo vremena. Evo, hvala. Hvala vam prvo što ste se odazvali i što smo, evo, iz prve ruke dobili korisne informacije. Gospodin Antunović je imao nešto za reći, vidjela sam raise hand, ne? Da? Pardon, to nije bio raise hand, to je bilo ok, radujem se tom susretu, radujem se svemu tome skupa i zahvaljujem gospođi Batlak. Zahvaljujem ja vama, evo, i vi ste lani negdje u 8. 9. mjesecu uputili onaj zahtjev, odnosno pitanje kome se uvijek možete obratiti, dobili ste odgovor da sam ja ta osoba, ja sam i dalje tu i spremna sam pomoć svakom ko mi se obrati i drago mi je, evo, da se vidimo barem ovim putem, ja vas vidim, vi mene, ne, mi kamera nešto šteka na kompjuteru pa se ne mogu, ne mogu se učiniti vidljivom, nažalost, ali evo, što god treba, ja sam tu, moj mail je uvijek otvoren, moj telefon je tu, ja se javljam na sve pozive, prema tome kad god nešto treba zovite, ali zajedničko, samo zajedno, neko je spomenuo, mislim da je Desa spomenula međuresornu suradnju, ali zaista samo međuresornu suradnju možemo biti uspješni, znači obostrano. Evo, ja se samo hoću zahvaliti Sandri, odnosno kolegici Batlak Sandri, već jer se znamo stvarno godinama. Ono što je činjenica, dakle, za sva neka pitanja koja su postojala, bez obzira, dakle, na ovo što smo mi tražili sastanak nacionalnog tima, ali pa nije bio, ali Sandra, odnosno kolegica Batlak, je cijelo vrijeme bila tu i za sva neka pitanja koje smo imali sa strane, to je činjenica, odgovar brzo, reagira odmah, što mislim da je izuzetno važna poveznica svih nas međusobno, uključujući i županijske timove. I Sandra, hvala što si danas s nama. Desa? No, ja sam samo htjela reći, isto kao i Daniel, da se baš radujem da se nađemo i evo da vam zahvalim što smo tu temu pokrenuli, makar smo, evo, ukrali jedan dio priče koja bi išla, ali da bi se i seksualno nasilje moglo rješavati
kvalitetno i da bi to, taj problem se rješavao, mora se ta međuresorna suradnja malo bolje povezati i mora zaživjeti u stvari. I tako da, evo Majo, nismo baš ukrali Sasma, bit će to super. Evo, Antonija, to mogu ja? Može. Ja sam Mirjana iz Delfina i članica sam županijskog tima za prevenciju nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Činjenice jesu da naš županijski tim radi, zahvaljujući samo Mirjani Jugović koja vuče taj tim u zadnja dva saziva i da su problemi oko sastavljanja zapravo ljudi koji trebaju biti članovi županijskog tima. Ono što je Desa rekla, ali što je i Maja negdje rekla, zapravo i svi mi koji dolazimo s te priče koje se bavimo prevencijom nasilja u obitelji, ljudi se ne vide u takvim timovima, nemaju nikakve vlastite motivacije i to im je samo jedna dodatna tlaka. Slažem se sa Majom, slažem se sa Desom i sa gospodinom Danielom i ono Antonija što sam ti nekoliko navrata rekla, potrebna nam je međuresorna suradnja. Ali međuresorna suradnja koja će zaista biti suradnja, koja će uvažavati sve ono što dolazi s pozicije organizacije civilnog društva koje imaju direktan kontakt sa žrtvom nasilja obitelji, a slijedom toga i žrtvama seksualnog nasilja, da nam se prihvati kao relevantne partnere, ali da nam se istovremeno omogući da napredujemo, da unapređujemo svoje znanje i vještine, da nam se omogući dodatna edukacija, ono što Maja ponavlja da je zapravo potrebna dodatna edukacija, da se spomenula da je potrebna dodatna edukacija kako bi znali pratiti određene politike i zakone koji se često puta mijenjaju, a nemamo vremena zapravo se sa tim baviti i da je potrebno da imamo ovakve vidove susreta sastanaka. Evo ima nešto dobro od korone. Skupili smo se 74, kako je Antonija rekla u početku, iz različitih priča, znači različiti dionici i negdje je bilo izuzetno važno čuti što je gospođa Lano Petokunčić zapravo govorila kako i što raditi sa najosjetljivijom zapravo skupinom žrtava nasilja obitelji, odnosno seksualnog nasilja sa djecom. Hvala vama svima panelistima i nadam se da ovo neće biti zadnji ovakav sastanak. Zoom nam je omogućio da se susretnemo bez troškova i mislim da bi ga trebali i nakon ono unormaljivanja stanja koristiti kao mogućnost češćeg susreta. Hvala ti, Mirjana, morat ću te malo kratiti jer smo već na samom kraju, ali imamo dva pitanja koja mislim da su zanimljiva. Prvo pitanje je za sutkinju Lano Petokunđić. Zanima me u kojim situacijama je dopušteno i potrebno ponovo ispitati dijete tijekom sudskog postupka koje je bilo žrtva seksualnog nasilja i na koji način se nakon suđenja radi na mentalnoj i psihičkoj dobrobiti djeteta? Dakle, kada bi na raspravi netko rekao da treba ponovno ispitati dijete, to bi moglo biti jedini razlog da je dokazno ročište provedeno loše. A to znači da nije provedeno tako da je u drugoj prostoriji bio branitelj i okrivljenik koji su mogli putem razglasa, kroz slušalice, stručne osobe postaviti sva pitanja. Naime, Europski sud za ljudska prava je rekao svaki svjedok optužbe mora biti tako dostupan da ga optuženik i njegov branitelj mogu ispitati. To možemo napraviti kroz dokazno ročište ako je provedeno na način da je optuženik i branitelj bio u drugoj prostoriji. Ako tome nije tako, oni imaju pravo još jednom, ali opet putem videolinka, da dijete bude ispitano. I u jednim pojedinim slučajevima kada djetetu nije izričito postavljeno pitanje, recimo radilo se o dva događaja, ispitivalo se dijete samo za jedan događaj, a optuženi je optuženik za oba dva događaja. U tom slučaju bi bilo izuzetno kao iznimka, dakle iznimka pravila od 100, jedan bi mogao biti takav da bude ponovno ispitan. Što je sa psihičkim zdravljem djeteta? To, nažalost, kazneni sud nema nikakvih mogućnosti da provjerava i da zna. On može samo punomoćnika oštećenika, dakle tog djeteta, pitati da li on u kontaktu sa roditeljem, odnosno sa starateljem tog djeteta i da li se tom djetetu dalje pruža zdravstvena podrška. Hvala Lana. Dozvolila bi još jedno pitanje, iako ih ima zapravo velik broj. Antonija, možda prije tog pitanja samo da kažem da mi generalno u Hrvatskoj imamo problem što na cjelokupnom području zaštite mentalnog zdravlja
Nemamo puno osoba koje su educirane za rad sa osobama koje su preživjeli traumatska iskustva vezana uz nasilje, onda pogotovo seksualno nasilje. Dakle, kad gledamo pitanje rasprostranjenosti na razini Hrvatske, mi stvarno nemamo puno osoba koje su educirane. Osim poliklinike, postoji jako malo stručnjaka, stručnjakinja za rad sa djecom koje su žrtve seksualnog nasilja, što mi imamo priliku vidjeti svaki put kad nam se obrate roditelji za pomoć i podršku, pa onda gledamo, kopamo ko bi mogao, na koji način bi mogao i što i kako. Dakle, i Zagreb, poliklinika nije dovoljna ni za Zagreb. Mm-hmm. Tako da je stvarno problem općenito i dječje adolescentne psihijatrije i njihovi dodatnih edukacija i specijalizacija za rad na toj tematici. A onda naravno tome možemo nadovezati i ovaj problem generalno što nemamo, nažalost, niti dovoljno stručnih osoba s područja zaštite mentalnog zdravlja za rad sa osobama koje su preživjeli seksualno nasilje. Ako neko smatra da je ekspert u području traumatske psihologije, a pritome ima iskustva rada s osobama koje su imali saobraćajne nesreće ili gubitak iznenadnog bliskog člana obitelji ili partnera, partnerice, to mu zapravo ne daje, nažalost, nikakve kompetencije da radi sa osobama koje su preživjeli seksualno nasilje, jer, na primjer, u nekim osnovnim dijagnostičkim kategorijama PTSP-a neće znati koja pitanja su ključna za dijagnostiku seksualnog nasilja, odnosno traume seksualnog nasilja i što i kako dalje, kao što je, na primjer, gađanje. Ali sad možemo o tome dalje pričati puno. Evo, samo to sam htjela dodati, da je to ono što stalno ističemo i potenciramo, to su ne samo kasnije specijalizirane edukacije, koje mislim da su ključi, koje moraju biti kontinuirane, jer to što je neko čuo jednom ne znači da ne bi trebao čuti više puta, nego isto tako i u okviru formalnog sustava obrazovanja nužno je da svi mi koji smo struke takve, da postoji velika vjerovatnost da ćemo doći u dodir sa osobama koje su preživjeli seksualno nasilje, moramo imati bar neki osnovni dio informacija i znanja što i kako dalje. Hvala. Hvala Maja. Evo, posljednje pitanje za kolegu Antunovića. Kolika je uspješnost rada s počiniteljima? Kakvi su obično uzroci tih poriva unutar njih koji se pokažu kroz rad? Pokušavam sumirati. U kakvoj su psihičkoj konstelaciji to njima predstavlja izlaz što sebi omogućuje s tim nasiljem? Zapravo, konkretno pitanje, koja je uspješnost rada s počiniteljima i koji su nekakvi njihovi porivi zašto nasilje čini? Na anegdotalnoj razini imam dojam da je mjera poprilično uspješna. 80% osoba koja budu upućena kod nas u tretman, taj tretman i završi. A od tih koji su završili, preko pola ozbiljno, znači zaustavi fizičko nasilje i ozbiljno smanji druge oblike nasilja. To je dojam koji ja imam, jer na razini Republike Hrvatske nemamo istraživanja o efikasnosti psihosocijalnog tretmana. Moje mišljenje je da to istraživanje treba provesti i financirati Ministarstvo pravosuđa. Ja bih volio znati rezultate takvog istraživanja i kada bi to istraživanje bilo pokrenuto, ja bih rado sudjelovao sa svojim stručnim znanjima i radom na provedbi takvog istraživanja. Tako da zapravo ne znamo, ali ovo malo što znamo iz iskustava i kolega drugih koji rade to u Dugi Zagreb i na drugim mjestima, ima određene uspješnosti. Ako je ta uspješnost veća od 50%, to je dobar rezultat. Drugo, postoje razni razlozi zašto su specifično muškarci nasilni u obitelji i to je tema o kojoj bi se dalo pričati satima. Ukratko, zbog toga što su patrijarhalni i misle da imaju pravo nad nasilje, zbog toga što imaju lošu samokontrolu i ne znaju prepoznati svoje psihičke procese i nikada nisu naučili kvalitetno rješavati sukobe i nasilje je jedan model koji su znali naučiti i zbog toga što su naučili da neće imati posljedice za nasilno ponašanje u prvih nekoliko pokušaja, pa onda tako to produžuju. Ali to je tema vrlo kompleksna, vrlo široka i da, ima smisla raditi na prevenciji još od vrtića pa preko srednjoškolske nekakve populacije i onda treba raditi, svi elementi trebaju raditi na tome da se počinitelje nasilja drži odgovornim za njegovo ponašanje i da se onima kojima nedostaju vještine pomogne da nauče vještine kako bi izbjegavali nasilno ponašanje u buduće, ali i da snose posljedice kada se ponašaju nasilno. Ukratko. Ukratko. Ja sam Antonija. Tema za još jedan okrugli stol, pa možemo organizirati. Maja, slobodno. Ja sam htjela samo još nadodati, dakle, i ovo što je rekao Daniel, mislim da se moramo opet nekako svi vratiti na to. Ono što je kod nas zapravo u pravilu u Hrvatskoj da je psihosocijalni tretman se provodi za prekršajce,
dakle zakon o zaštiti od nasilja u obitelji. I ta razina uspješnosti je evo takva kakva je, odnosno nemamo čak ni konkretne informacije u smislu evaluacije provedenih programa. Ono što mene brine, kao vjerujem i većinu svih nas koji radimo direktno s osobama koje su preživjele nasilje, to je što se dešava sa počiniteljima kaznenih djela, odnosno stvarno kada će u zatvorskom sustavu postojati obaveza rada sa počiniteljima kaznenih djela nasilja u obitelji, dakle ne samo prema 174a, nego svih kvalifikatornih oblika i plus seksualnog nasilja, i mislim da je tu također ključ. Ne u smislu da minimaliziram važnost rada sa prekršajcima, ali prekršajci su prekršajci. Mene uvijek, nažalost, puno više brinu ovi KZ-ovi dijelovi. Hvala ti, Maja. Evo, pokazalo se da je vrijeme procurilo i prebrzo i da bi mogli vjerojatno cijeli dan postavljati pitanje i diskutirati o ovoj temi. Nažalost, vrijeme nam je isteklo. Ono što se ja nadam da ćemo kroz ovaj okrugli stol, odnosno da smo otvorili prostor za međusobnu suradnju, jer smo ovdje zaista, nas je velik broj prisutan koji radimo u ovom području, i da neće stati na ovom okruglom stolu, nego da ćemo i dalje organizirati aktivnosti gdje možemo surađivati, razmjenjivati iskustva. Mirjana je jako dobro rekla, evo Zoom je poprilično jednostavno za organizirati, ne moramo čekati neke velike događaje. Ja bih se htjela ispričati svima koji nisu imali priliku postaviti pitanje, bilo putem Facebooka ili bilo sad. Mi ćemo pokušati kroz neke druge kanale ipak dostaviti te odgovore. Zahvaljujem se uvodničarima i uvodničarkama i sve vas lijepo pozdravljamo ispred ženske sabe. Doviđenja! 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 Doviđenja, ekipa. Bok! Hvala uvodničarima i uvodničarkama. Pozdrav! Pozdrav!